Živimo u svijetu. Crkva, svećenici, časne sestre također su unutar svijeta. I mnogi zbog toga potpadnu pod duh svijeta i upadnu jedan svojevrsni konformizam i oportunizam. Tako da imamo pojedince koji nažalost podržavaju ideologiju roda i promičuje, i to je nešto što je sad jedna pojava koju moramo konstatirati unutar katoličke crkve, prema kojoj trebamo zauzeti stav, dakle jednostavno napraviti distancu od toga i boriti se koliko možemo. Znači imamo sad trenutno unutarnjeg neprijatelja na tom planu s kojim se moramo boriti. Jednostavno stvari nisu postavljene jasno od početka i ljudi nisu mogli prepoznat i razaznat o čemu se tu radi. I kad su glasali zakon o antidiskriminaciji ili Istanbulsku i slično, ljudi nisu znali šta u biti glasaju. A nisu znali da se iza toga krije ideologija roda. Tako da je većina ljudi prevarana. I sad, kad je stvar došla već u osnovne škole i u vrtiće, sad je roditeljima voda došla do grla i sad je vrlo teško se oduprijeti.